dragi brate i draga sestra, da li si razmišljala o tomu da su očevi pozvani biti svećenici u svojoj obitelji? Svećenici nisu samo oni muškarci koji su primili sveti red, koji su zaređeni za prezbitere, nego svaki zapravo vjernik ima udjela u Kristovu svećeništvu po svome krštenju i krizmi. I svako od nas ima poslanje u ovom svijetu i pozvanje moliti na takav način, evo, imati jednu, pod navodnicima, ulogu svećenika. A u našim obiteljima otac je taj koji bi na poseban način trebao biti svećenik svoje obitelji, koji je odgovoran za molitvu u svojoj obitelji, koji potiče djecu da mole, koji je tu da ih štiti, da ih blagoslivlja, polaže ruke na njih. Imao sam prilike susresti ovih dana, drage mi prijatelje, i obradovao sam se kad sam vidio kako otac blagoslivlja svoju djecu prije spavanja, kako polaže ruke na njih i kako moli krunicu zajedno s njima. Naravno da on ne spriječava svoje ženi, da i ona predmoli molitvu nekada i animira, zapravo oni to čine zajedno, ali je tu njegova očinska figura na pravome mjestu i uistinu pravi otac, svećenik svoje obitelji, koji štiti svoju obitelj blagoslovom, molitvom, ljubavlju koju prima od Gospodina. Pa evo, dragi muževi, dragi očevi, budite uistinu pravi svećenici svojih obitelji, blagosljivajte svoju obitelj, molite, ljubite, radujte se, muževni budite. Svako vam dobro i Božji blagoslov. Sveti Mihajl Arkanđele, brani nas u boju protiv pakosti, zasjeda mađavolskim, budi nam zakon. Neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo. I ti, Vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge duhove zlobne koji svijetom obilaze na propast duša, Božanskom jakoši i krijepoši u pakao strovali. Amen.